Poštovani gledatelji, još jednom dobra vam večer. Gledate vijesti mreže TV Zagreb. Art Street Festival, namijenjen popularizaciji ulične umjetnosti među djecom, uvođenje besplatnog prijevoza za sve građane starije od 65 godina, povećanje subvencija za vjerske i privatne vrtiće, te suradnja na nadolazećoj memorijalnoj utakmici u čast legendarnog Dražena Petrovića, samo su neke od aktualnosti i projekata koje je najavila aktualna zagrebačka vlast. Tijekom petog mjeseca zagrebačke ulice postati će jedno veliko platno za oslikavanje murala jer će mnogi đaci osnovne škole Retkovec upravo tada u sklopu Art Street Festivala, koji je pokrenut u suradnji grada Zagreba i mjesnog odbora Čulinec, moći uvježbati svoje kreativne i likovne vještine. Radi se o aktivnosti zajedničkoj koja je omogućena time što je grad Zagreb od 24. otvorio jedan novi način financiranja aktivnosti mjesne samouprave koji se zove Plan potreba, gdje zapravo mjesni odbori mogu sami definirati neke kulturne aktivnosti, aktivnosti okrenute mladima ili starijima ili kako već sami izaberu što je za njihovo naselje, za kvart zanimljivo i relevantno. Pa će tako školarci u svibnju proći radionice oslikavanja javnih površina s uličnim umjetnicima koji će đake mentorirati prilikom izrade umjetničkih dijela. S obzirom da se planira novi mural u pothodniku tamo Čulinec, jel, kod željezničke stanice, tema tog murala bit će vlak u snijegu, a ove radionice koje će se odvijeti u školu će biti zapravo razrada vizualnih motiva koje će činiti onda cjelinu tog murala. Još jedna novost koja će razveseliti mnoge, ovaj put građane treće životne dobi, tiče se prijevoza. Naime, iz gradske su uprave najavili kako svi građani stariji od 65 godina ostvaruju pravo na besplatno putovanje javnim gradskim prijevozom. Pravo se ostvaruje od 1. lipnja i postoji prijelazno razdoblje od čak 4 mjeseca, znači skroz do kraja rujna, u kojem svi stariji od 65, dakle, mogu to pravo ostvariti koristenjem osobne iskaznice. Znači, mogu ući u bus ili tramvaj sa osobnom na kojoj se vidi da im je adresa u Zagrebu i da imaju 65 ili više godina. No, nakon 4 mjeseca koja će poslužiti kao prijelazno razdoblje, korisnici će morati izvaditi godišnju kartu na šalteru ZETA. Jako nam je važno da se sve sugrađane informira, da izbjegnemo, kažemo, i nepotrebna čekanja. Evo, kroz 4 mjeseca, znači kroz cijelo ljeto i do kraja rujna, može se voziti sa osobnim iskaznicama. Iz grada su najavili i povećanje subvencija za privatne i vjerske dječje vrtiće. Mi sada ovom subvencijom od 100 eura po mjestu u privatnom vrtiću dosežemo 85% troška zapravo. Tako da je to već ogroman iskorak i proteklih 2 godine koliko vodimo razgovore sa privatnim vrtićima i zapravo udrugom i njihovim predstavnicima, radimo to zato da zadržimo cjenovnu pristupačnost vrtića. Također je pojašnjeno premještanje parkirališne zone koja se nalazila ispred Paromlina na parking Velesajma zbog radova na izgradnji gradske knjižnice i društveno-kulturnog centra. Znači, neki prometni stručnici kažu zašto smo stavili alternativu tako blizu centru, a drugi kažu zašto smo tako daleko od centra. Znači, imamo dva mišljenja i uvijek će neko biti nezadovoljan, ali ono s čime smo se ključno vodili je da budući da moramo zatvoriti parkiralište od Paromlina da bi mogli napraviti tamo društveno-kulturni centar i gradsku knjižnicu novu, htjeli smo naći alternativu koja će što biti bolja za građane, to jest biti što bliža. Ta alternativa je, kao kratkoročno rješenje, Velesajam, koje smo zbog ovih radova napravili besplatnim parkiranjem. Do sada se ono plaćalo. Gradonačelnik Tomašević je s velikim entuzijazmom najavio i suradnju s organizatorima memorijalne utakmice u čast Dražena Petrovića, a koja je najavljena za 4. i 5. rujan ove godine. I grad Zagreb će biti partner na tom događaju koji mislim da bi mogao biti stvarno možda i najveći spektakl košarkaški u povijesti Hrvatske. Ukoliko pola od onih imena dođe na tu utakmicu u čast Draženu Petroviću, to će biti doista najveći povijesni spektakl. Najveći spektakl košarke u povijesti Hrvatske. Neki od gostiju koji će uveličati ovaj sportski spektakl jesu nositelji najvećih medalja, to jest košarkaški reprezentativci iz 1992. godine, kao jedan dio takozvanog Dream Teama. A svoj dolazak potvrdio i legendarni Toni Kukoč. U Zavodu za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije od početka je ove godine upotrebi još jedno novo nabavljeno vozilo. Vrijedno je 100.000 eura i potpuno opremljeno za potrebe hitne medicinske službe. Nabavljeno je sredstvima županijskog proračuna uz 5.000 eura donacije jedne tvrtke. Županijski zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije sada ima ukupno 44 vozila.
Od toga se 30 vozila koristi za sanitetski prijevoz, a preostalih 14 vozila koristi se za potrebe hitne medicinske službe. Kontinuirano ulaganje u županijski zdravstveni sustav znači ulaganje u sve naše zdravstvene ustanove, uključujući i Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije. Znamo da je najveća potreba nabavka novih vozila. Nabavili smo novo opremljeno vozilo za Zavod za hitnu medicinu. U završnoj fazi, odnosno fazi pregleda i ocjene ponuda, je postupak nabave još 4 dodatna vozila za potrebe hitne medicinske službe. Tako da ćemo u prvih 5 mjeseci ove godine nabaviti čak 5 novih opremljenih vozila za Zavod za hitnu medicinu, ali to nije sve. U ovoj godini planiramo nabaviti još 4 sanitetska vozila, dakle ukupno, odnosno 5 sanitetskih vozila, ukupno 10 vozila za naš Zavod za hitnu medicinu, jer znamo da su potrebe velike, da vozila imaju svoj vijek trajanja i znamo da svaka sekunda može značiti jedan život, a naši timovi hitne pomoći rade sjajan posao i bitno je da imaju kvalitetna nova vozila, da mogu doći brzo do pacijenta i da mogu u punom opsegu pokazati svoje vještine, sposobnosti, svoje znanje i spašavati živote. Novo nabavljeno vozilo je vrijedno 100.000 eura. Evo, ovo vozilo koje je trenutno ovdje raspoloživo da ga vidite je već u uporabi i naravno puno doprinosi boljoj zdravstvenoj skrbi stanovnika naše županije. Naime, Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije, znači svoju djelatnost izvan bolničke hitne medicine kao županijska zdravstvena ustanova obavlja u 10 ispostava i dakle pokriva izrazito velik teren. Mi smo treća najveća županija i zahtjevan teren, stoga su nam kvalitetna vozila vrlo bitna i nužna. Naši timovi koji rade u djelatnosti hitne medicine su timovi T1 sa liječnikom, timovi T2, dakle imamo 35 timova sa liječnikom, 30 timova T2, 5 timova u medicinsko-prijavno-dojavnoj jedinici, te djelatnost saniteta obavlja znači 20 timova sanitetskih prijevoza i 4 dispečera za sanitetski prijevoz. Dodajmo tome kako je više od 480.000 eura vrijednost još 4 dodatna vozila za potrebe hitne medicinske službe koja se planiraju nabaviti. Nabava i tih vozila će također biti financirana sredstvima Sisačko-moslavačke županije. Grad Kutina i Županijska uprava za ceste Sisačko-moslavačke županije i ove će godine zajednički po modelu pola-pola obnoviti čak 8 km i 600 metara županijskih prometnica na području grada Kutine. Riječ je o prometnicama na 4 lokacije, zašto se planira utrošiti 1.200.000 eura bez PDV-a. Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić i ravnatelj Županijske uprave za ceste Sisačko-moslavačke županije Stipo Šapina potpisali su sporazum o sufinanciranju izvanrednog održavanja prometnica na području grada Kutine u ovoj godini. Ove godine taj zahvat je daleko veći, čak možemo reći 3 puta veći nego što je prosječno bio prethodnih godina. Na svake godine u suradnji sa županijskim cestama detaljno obnovi dio županijskih cesta. Znači, grad Kutina sufinancira sa 50% troškove obnove tih cesta. Zajedno sa gradom Kutina sufinanciramo izvanredno održavanje 4 prometnice na području grada Kutine, duljine 8580 metara i ukupna vrijednost 1.200.000 eura plus PDV. Rekonstruirat ćemo 8,6 km cesta. Od toga 1850 metara, odnosno skoro 2 km na području naselja Čajre, zatim 1 km ili 1000 metara na području naselja Jamarice, 4,2 km na području naselja Međurić i 1530 metara ili više od 1,5 km duplih traka u centru Kutine. Gradonačelnik Kutine posebno se osvrnuo na predstojeću rekonstrukciju ceste kroz Međurić o kojoj se govori već neko vrijeme. Koja je u izuzetno lošem stanju. Naselje Međurić dugo su očekivali obnavljanje svoje ceste, županijske ceste koja prolazi kroz njihovo naselje. Evo, zahvaljujući razumijevanju županije i župana Ivana Celjaka, to će biti ove godine realizirano. Ravnatelj ŽUC-a osvrnuo se na predstojeću sanaciju duplih traka kroz samo središte Kutine. Ovdje što imamo u gradu, to je saniramo obe trake. Tu je malo veći zahvat,
to je zamjena postojećeg sloja, skidamo cijeli dio prometnice koji radimo, stručno rečeno, frezamo i nakon toga idemo cementnom stabilizacijom i posle preslačenjem sa dva sloja asfalta. Kako je istaknuto prilikom potpisivanja sporazuma, slijedi provođenje postupka javne nabave za same radove, a po odabiru izvođača radova njihovo izvođenje. Velika Ludina može krenuti s postupkom javne nabave za izbor izvođača radova koji će graditi novu sportsku dvoranu u Velikoj Ludini, a koja se treba smjestiti u neposrednoj blizini Velikoludinske osnovne škole. Naime, općina je za tu investiciju uspjela ostvariti potreban novac u iznosu većem od 6 milijuna i 150 tisuća eura. Općina Velika Ludina već neko vrijeme priprema gradnju nove sportske dvorane na svom području. Već duže vrijeme je ta ideja da se u Ludini radi sportska dvorana. Mi smo se za to spremali više godina, kupovali smo zemljište tu u centru pored škole za tu namjenu, prilagodili prostorno-plansku dokumentaciju tome i znali smo da moramo za to dobiti određeni novac ako to hoćemo graditi. I općina Velika Ludina u tome je uspjela. Na natječaju preko poziva Regionalna diversifikacija i specijalizacija hrvatskog turizma kroz ulaganja u razvoj turističkih proizvoda visoke dodane vrijednosti, u sklopu Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, općina Velika Ludina za tu investiciju ostvarila preko 6 milijuna i 150 tisuća eura. Mi smo se javili na taj natječaj, kvalitetno smo se pripremili, dobili smo sve bodove koje smo mogli dobiti. Projekt nove sportske dvorane za općinu Velika Ludina velika je stvar. Mi to čak zovemo mega projekat za nas, jer mi smo evo godinama iskorištavamo europske fondove. Ovo je, kako bi rekao, vrh naših investicija da napravimo i sportsku dvoranu. Ona će služiti naravno za sportske priredbe, za kulturne razne priredbe i manifestacije, za sve ono što će građanima trebati, stanovnicima ove općine u budućnosti. Načelnik Pavlović podsjetio je da Velika Ludina ima malu sportsku dvoranu u sklopu škole, koja je najvećim dijelom služila za potrebe škole, tek u poslijepodnevnim satima za potrebe udruga. Izgradnjom nove dvorane mogućnost njezina korištenja bit će puno veća. Novu dvoranu mogla bi koristiti i sama škola, dodao je Pavlović. Određene dogovore imamo i sa osnivačem naše škole, pa se nadamo da će i škola koristiti tu sportsku dvoranu, a osnivač je županija, pa ćemo tu isto ovoga kada se dvorana bude približila kraju, isto imati određeni, nadam se, sporazum, tako da će dvorana imati svoju funkciju. Da će i samoj školi dobro doći nova dvorana, potvrdio je i njezin ravnatelj Tomislav Pavlović. Moram se osvrnuti svakako i za ovaj dio projekta dvorane, od čega će svakako koristi imati školski učenici koji će jedan dio svoje tjelesne, nastave tjelesne zdravstvene kulture, ali isto tako i projekata i različitih dana škole moći onda održati i tamo. S obzirom da imaju osiguran novac za gradnju nove dvorane, općina može krenuti u postupak javne nabave za izbor izvođača radova. Nakon toga slijedi potpisivanje ugovora za izvođenje radova te sam početak gradnje nove sportske dvorane. Recimo kako se o gradnji nove sportske dvorane u Velikoj Ludini govorilo i za radnog posjeta sisačko-moslavačkog župana Ivana Celjaka toj općini, kada su svi zajedno obišli lokaciju na kojoj se dvorana treba graditi. U sklopu priprema za treći festival Brdo knjiga, koji će se održati od 16. do 19. svibnja ove godine, Zagrepčani su imali priliku zaviriti u svijet prirode i književnosti kroz događanja koja su se odvijala unutar programa nazvanog Pristup Brdu knjiga. Ovaj program, posebno osmišljen za građane Zagreba, predstavlja spoj edukativnih radionica, izložbi, predstavljanja knjiga te razgovora o važnosti očuvanja prirode. Jedna od najinspirativnijih radionica koja se održala unutar Pristupa Brdu knjiga nosila je naziv Šumom šetam, nikome ne smetam, knjigu čitam, za prirodu pitam. Ova radionica koju je vodila poznata spisateljica za djecu Gordana Lukačić privukla je veliku pažnju kod najmlađih. Pa tako je ispalo da sam ja prva koja je u knjižnici s djecom napravila radionicu, jer budući da se promovira priroda, a ja imam i udrugu koja se bavi kulturom, umjetnošću i životom, odnosno suživotom u prirodi, onda je nekako bilo logično da s djecom radim nešto što je vezano uz
održivost. Pa nakon što sam im ispričala priču o pjegavom zecu koji živi u šumi, a znamo da se recimo papir izrađuje od drveća, i onda smo od tog reciklirajućeg materijala izrađivali male knjižice koje će oni sami, naslovnice će ilustrirati. Radionici su prisustvovala djeca vrtićkog uzrasta koje još ne čitaju, ali koje su šetajući šumom riječi istraživali tajanstvene kutke književnosti kroz priče i zagonetke, istovremeno upijajući važne poruke o zaštiti prirode i njenom očuvanju. Izrezali smo od kartončića raznih koji su od ambalaže, znači da to ne bacamo, izrezali smo korice od drugih materijala, odnosno ne od drugih materijala, nego od drugog papira koji je također bio za reciklažu, izrezali smo stranice. Od papira u boji smo izrezali trakice koje nam čine hrbat knjige. To smo polijepili sa škrobnim ljepilom i djeca su bila zadovoljna, zabavila su se i tako imamo novi materijal za izložbu. Gordanina priča za djecu je zaintrigirala i potaknula na razmišljanje o važnosti čuvanja prirode. Bilo je divno vidjeti kako djeca s oduševljenjem sudjeluju u aktivnostima, bez obzira što će se sa čitanjem tek susresti u školi. Najveći broj djece jako dobro barata engleskim. Zbog čega? Zbog toga što još dok su u trbuhu slušaju taj jezik. Pa isto tako ako djeci počnemo čitati dok su mala i čitamo na različitim nivoima, pokazujemo im slike, znači ne moramo čitati kompletan tekst, nego prilagodimo dobi. To može biti od, ne znam, sova se glasa hu, hu, vuk kad je gladan zavija hu i slično. Znači, djeca se od početka mogu na neki način baviti čitanjem. A kasnije to ide tako da obogaćuju rječnik. Pristup Brdu knjiga donosi još mnoštvo događaja koji će se održati do 24. travnja u zagrebačkim knjižnicama, u suradnji s knjižnicama Grada Zagreba i uz potporu Grada Zagreba. Raznolik program koji nudi pristup Brdu knjiga omogućuje svim građanima da se približe prirodi i književnosti na jedan poseban način, te da postanu svjesni važnosti očuvanja okoliša za buduće generacije. Slijedi pregled kratkih vijesti. U domu za starije osobe Trešnjevka puštena je u trajni pogon sunčana elektrana izgrađena u sklopu projekta Solizak, a dom su tim povodom obišli gradonačelnik Grada Zagreba Tomislav Tomašević i njegovi zamjenici Danijela Dolenec i Luka Korlajet. Radi se o velikom iskoraku Grada Zagreba u ostvarivanju vizije Zagreba kao niskougljičnog i zelenog grada. Naime, 2021. ukupna snaga instaliranih elektrana na krovovima javnih zgrada u Zagrebu bila je svega 0,7 MW. Na danas ima ukupno instaliranu snagu sunčanih elektrana od 2,5 MW, što je povećanje od 3,5 puta u odnosu na stanje koje smo naslijedili, istaknuo je gradonačelnik Tomašević, obilježavajući početak rada solarne elektrane. Pred ugovaranjem je još 16 elektrana snage 1,4 MW po PPA modelu koji podrazumijeva da početna ulaganja snosi privatni investitor, a da kasnija postrojenja postanu vlasništvo grada. Do kraja sljedeće godine u planu su još 52 elektrane ukupne snage 5 MW financirane iz proračuna Grada Zagreba putem zajma Europske investicijske banke, te oko 20 elektrana snage oko 4 MW. Koje će izgraditi gradska tvrtka Zagrebački sunčani krovovi, pojasnio je gradonačelnik Tomašević. Ukupno je to oko 100 elektrana snage oko 13 MW do kraja sljedeće godine, što je povećanje od čak 20 puta u odnosu na stanje koje smo zatekli 2021. Zaključuje Tomašević. Projekt Solizak za cilj ima povećanje korištenja obnovljivih izvora energije u ustanovama u vlasništvu Grada Zagreba. Vrijednost mu je preko 1 milijun eura, uz 85% sufinanciranja iz mehanizama Europskog gospodarskog prostora, to jest Islanda, Lihtenštajne, Norveške. Kroz projekt su postavljene sunčane elektrane na 8 gradskih objekata na dvjema lokacijama doma za starije osobe Trešnjevka, kao i na bazenima Utrine, Jelkovec i Svetice, Socu Jakuševac, dječjem vrtiću Trnsko, te klinici za psihijatriju Sveti Ivan, što će značajno smanjiti račune, povećati energetsku učinkovitost i smanjiti emisije CO2, poručuju iz grada. Kako bi ublažila globalne poremećaje cijena repromaterijala, sjemena, presadnica, gnojiva, zaštitnih sredstava, Zagrebačka županija sa 130 tisuća eura sufinancira troškove nabave, ali i subvencionira kamatu na kredite za nabavu poljoprivrednog repromaterijala za sjetvu ratarskih kultura te sjetvu i sadnju presadnice u 2024. Bilo da se radi o sufinanciranju troškova nabave poljoprivrednog repromaterijala i o subvencioniranju kamate kredita koje dignu da bi se nabavio repromaterijal, opći uvjeti su za sve isti. Naime, prihvatljivi korisnici su
mikro, mala i srednja poduzeća upisana u upisnik poljoprivrednika u Zagrebačkoj županiji najkasnije do 31. prosinca prošle godine, a koje imaju sjedište odnosno prebivalište na području županije. Važno je da sjetvu i sadnju obavljaju na području Zagrebačke županije ili Grada Zagreba, te da nemaju nepodmirenih obaveza prema evidenciji koju vodi nadležna porezna uprava. Potpora za nabavu poljoprivrednog repromaterijala za sjetvu i sadnju dodjeljuje se u vrijednosti od najmanje 300 eura ukupnih prihvatljivih troškova, a najviše do 600 eura po korisniku, dok intenzitet poljoprivrede i potpore odnosi o kategoriji prijavitelja: profesionalni poljoprivrednik, mladi poljoprivrednik, ekološki poljoprivrednik i mladi ekološki poljoprivrednik. Potpora za subvencioniranje kamate za kreditiranje sjetve ili sadnje dodjeljuje se u vrijednosti do 5000 eura po korisniku, s time da najmanji iznos kreditiranja mora iznositi 1500 eura, a najveći iznos kreditiranja je 125 tisuća eura. Kamatna stopa smije iznositi do 4% godišnje za cijelo razdoblje otplate kratkoročnog kredita, a Zagrebačka županija subvencionira ukupnu kamatnu stopu za cijelo razdoblje otplate kredita. Javni pozivi otvoreni su do 15. studenog ove godine, odnosno do iskorištenja sredstava, a zahtjevi se obrađuju po redoslijedu zaprimanja. Detaljnije informacije i obrasci za prijavu dostupni su na web stranici Zagrebačke županije. Securitas Hrvatska avijacija, vodeća tvrtka na hrvatskom tržištu privatne zaštite uz partnere, zaposlenike i uzvanike, obilježila 10. godišnjicu uspješnog poslovanja u VIP salonu Međunarodne zračne luke Franjo Tuđman. Događaju su prisustvovali član uprave Međunarodne zračne luke Zagreb David Gabelica, načelnik uprave za granicu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Hrvatske Zoran Ninčeno, voditelj Ureda za zaštitu zračnog prometa Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo Zvonko Šimašek i švedska veleposlanica gospođa Ana Boda. Kao sustav smo bili skeptični da tako važan dio sigurnosti preuzima privatni sektor. Međutim, i nakon 10 godina se pokazalo da je sigurnost na visokoj razini, da imamo partnera s kojim dobro surađujemo, naglasio je Zoran Ničeno iz MUP-a, dok je David Gabelica iz MZLZ-a istaknuo kako je Securitas of Smartline automatizirana linija donijela veliku pozitivnu promjenu i ubrzala nekoliko puta pregled putnika i ručne prtljage. Kroz zračnu luku Zagreb u 2023. prošlo je 3.723.650 putnika, a dnevno ih u prosjeku kroz zaštitne preglede prođe 5000. U ovih 10 godina Securitas Hrvatska kontinuirano podiže standarde sigurnosti u zračnom prometu, osiguravajući zaštitu putnika, zaposlenika i zrakoplova. Upravo uvođenjem privatne zaštite u zračne luke prije 10 godina započela je nova era sigurnosti. Prije tog ključnog trenutka sigurnosne poslove u zračnim lukama obavljala je policija. No ulaskom u Europsku uniju ti su poslovi prepušteni profesionalnim zaštitarskim tvrtkama poput Securitasa. Uspjeli smo opravdati povjerenje dobiveno od policije. Ova 10-godišnjica predstavlja priliku za podsjećanje na naš put i ponos na postignute rezultate. Securitas Hrvatska agencija neumorno prati na podizanju sigurnosnih standarda, pružajući pouzdanu zaštitu za milijune putnika koji prolaze kroz naše zračne luke svake godine, rekao Ivan Ročić, direktor avijacije prodaje u tvrtki Securitas. Posebnu zahvalu dobili su zaposlenici Securitas Hrvatska avijacije, koji su u kompaniji od samih početaka uvođenja privatne zaštite u zračne luke, te su prigodno nagrađeni za svoj predani rad. Danas smo osim u Zagrebu prisutni u Dubrovniku i u Puli. Ovo je vrlo važan datum za Securitas u Hrvatskoj, jer je 10 godina prisutnosti na zagrebačkom aerodromu dokaz da smo najbolji kad je u pitanju sigurnost putnika, zračnih luka i aviokompanija. Jako ozbiljno shvaćamo naš posao, te naši djelatnici obavljaju preglede putnika i prtljage na najviše profesionalnoj razini, istaknuo Ivan Funčić, predsjednik uprave Securitas Hrvatska. Usluge koje Securitas pruža uključuju zaštitni pregled putnika, osoblja i ručne prtljage, te pregled putovnica, tjelesnu i tehničku zaštitu, zaštitu od požara te kontrolu pristupa i objekata upotrebom pasa. RTG operateri osiguravaju visoku razinu sigurnosti i učinkovitost kroz integrirana rješenja koja štite putnike i zrakoplove. Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak je u zgradi općine Lekenik nazočio potpisivanje ugovora o zajedničkom financiranju radova izvanrednog održavanja Kolodvorske ulice u naselju Peščanica na području općine Lekenik. Sporazum su potpisali načelnik općine Lekenik Ivica Perović i ravnatelj županijske uprave za ceste Stipo Šapina. Evo, hvala lijepo, evo, pozdrav poštovani župane, pozdrav naravno ravnatelju i županijske uprave za ceste, naravno njegovom suradniku i evo svima nazočnima, evo u moje ime, evo i nazočnih ovdje predsjednika vijeća, ali isto tako vijećnika i svih direktora, svih ustanova i poduzeća. Evo, zahvaljujem se županijskoj upravi za ceste i županu Celjaku na dosadašnjoj suradnji. Možemo reći da smo do sada napravili zaista mnogo projekata na modernizaciji cesta. Riječ je o nastavku modela sufinanciranja rekonstrukcije županijskih i lokalnih cesta
po modelu 50 prema 50, u kojem sudjeluju žuci jedinica lokalne samouprave. Cesta u Pešćanici duljina oko 1600 metara se i proširuje, a vrijednost radova je oko 100.000 eura. Posjet Lekeniku iskorišten je i za provjeru radova na izgradnji ceste u Orlekoviću. Duljina je 4,2 km, a vrijednost radova iznosi oko 3,3 milijuna eura. Cesta u Orlekoviću je važna jer povezuje dvije općine i dvije županije, a ujedno se njome spaja i Sisačka biskupija. Radovi na dionici te ceste bit će dovršeni u suradnji s Hrvatskim cestama do kraja godine. Inače, od 2021. do 2023. na području općine Lekenik sanirane su ukupno tri dionice cesta u duljini od 3150 metara, ukupne vrijednosti više od 200.000 eura. Ovime smo stigli do kraja večerašnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan nastavak vikenda.